А сада молим и господина Anušića за обраćanje nazočnim. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, poštovani uzvanici, poštovani gradonačelniče, svi dobitnici današnjih priznanja i svi oni koji su ta priznanja prije dobivali i oni koji su ovdje s nama, dobivat će ih u budućnosti. Zahvaljujem se prvenstveno na vašem trudu, na vašem odricanju, na želji da uspijete u vašem sportu, u vašem osobnom probitku i na kraju krajeva koji to bude evo, svi u naš zajednički. I županija i grad Osijek se ponose prvenstveno s vama i to ću svaki puta reći, sport je vrlo bitna stvar i nadam se da mi kao županija i kao grad činimo dovoljno za vas, onoliko koliko možemo, onoliko vi očekujete i koliko vam je na kraju kraja potrebito da bi imali takve rezultate. Želimo sudjelovati u vašim rezultatima, želimo biti sukreatori svega onoga što činite. Na kraju krajeva, vi koji se bavite sportom, pronosite i ugled grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, ne samo u Hrvatskoj i Europi, nego neki od vas i u svijetu. I kao takvi ste nam zlata vrijedni. To nije ni male patetike, to je stvarno tako. Sport je vrlo bitan i ja uvijek u obraćanju kada govorimo o sportu i kad pričamo o sportu kao društvenoj pojavi, kao nečemu što, čime se možemo baviti, čije je izbor baviti se ili ne baviti se, uvijek kažem da se treba baviti. Društvo treba osigurati i općina, i grad, i županija, i država na kraju krajeva, mora osigurati uvjete da svakom djetetu bude sport dostupan. Zašto? Zato što danas i u današnje vrijeme izazovi koji su pred djetetom, pred mladim čovjekom, pred školarcem, pred onim koji kreće u život su ogromni. Na ulici, u školi, u društvu, od interneta, svega onoga što je dostupno danas, a ne bi trebalo biti dostupno njima, je dostupno. I to vrlo lako, vrlo jednostavno. Nekad društvo ne uspije izvući to dijete na pravi put. Nekad ga ne uspije ni obitelj, nekad ne uspije niti škola, ne uspije niti institucije. Ali sport u pravilu uvijek uspije. I zato je sport jako bitan. I svatko ko je prošao sport, svako od vas koji se ikad bavio treningom, sportom, naučio se disciplini, naučio se odgovornosti, naučio se gubiti, pobjeđivati, nositi se sa pobjedima i porazima i biti koristan član ove zajednice i ovog društva. Zato je sport jako bitan, zato sport treba poticati i zato vam još jedan put čestitam svima. Zahvaljujem se svima vama koji svojim trudom, radom, požrtvovnošću i odricanjem dolazite do ovakvih rezultata. Mi kao županija, mogu to slobodno sigurno reći u ime grada Osijeka, sve ćemo dati i dajemo i još, ako je potrebito, naravno razgovarati i proširiti sve ono što mi možemo učiniti da bi sport bio dostupniji, kvalitetniji i bolji na području naše županije. Naša županija je sportska županija i to su i moji prethodnici koji su danas se obraćali s ovoga mjesta to tako i rekli. I ja to mogu tako potvrditi i tako će i ostati. Još jedanput hvala vam svima na dolasku, hvala vam na vašem trudu, na rezultatima, na svemu onome što činite za našu županiju i za naš grad. Hvala još jedanput.